Jedan studij u živo, moj gost je bivši ministar zdravstva Rajko Ostojić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. Da, predstavila sam vas kao bivšeg ministra zdravstva jer ćemo ipak razgovarati o zdravstvenim temama. Međutim, prije toga jedan politički komentar. I jutros je sjednica Antikorupcijskog vijeća. Evo, slušali smo gospodina Šterna. Antikorupcijsko vijeće se ovim nekako pobrinulo da tema INE ne pada ni u drugi plan. Dakle, svako tjedan ili dva pratimo svjedočenja gdje se pokušava vidjeti kako je bilo upravljanje u INI, kako je došlo do one pljačke i sama ta upravljačka prava, mislim, pratili ste temu, da, što su radili direktori, što je radio odbor, što je radila. Jasno, dakle, INA je jedna kompleksna tema, osobito u fazi rata u Ukrajini, energetske krize, krize ekonomije, inflacije i preteće recesije u cijelom svijetu, a posebno u Europi. Dakle, definitivno smo morali postati svjesni da moramo biti energetski samodostatni, da moramo biti samodostatni u prehrambenoj industriji, slučaj Agrokor i Fortenova, i moramo biti samodostatni u farmaceutskoj industriji, slučaj Pliva. Namjeru INU, Plivu i Agrokor stavljamo u isti kontekst, jer to je samodostatnost 21. stoljeća. A mi smo sve to prodali. Što se tiče INE, dakle, ja mislim da su kolege iz Mosta, s kim se ja često ne slažem, osobito sa njihovim pristupom, oni su antivakseri, u njihovom pristupu prema ženskim pravima, apsolutno se ne slažem, da pače, potpuno smo suprotnim stranama, ali ovdje moram pohvaliti kolegu Grmoju, koji, zahvaljujući prvenstveno njemu, je ovo antikorupcijsko vijeće ostalo u životu. I uistinu, javljaju mu se i dolaze mu na to hearing, na saslušanje, dolaze mu svi oni koji su bili predsjednici ili članovi kako nadzornih odbora, tako i upravnog menadžmenta. I uistinu, dobro je da to postoji, dobro da smo napokon napravili jedno dobro saslušanje i uistinu se to dobro vodi, naravno uz nekakve, možemo reći, para medijske izvedbe kao što radi kolega Zekanović, koji je tamo naravno troublemaker. Što mislite, zašto on svaki put dođe i skrene medijsku pozornost na sebe ili svojim istupima ili komentarima ili naprosto razinom razgovora? Da, mislim da je to njegova karakterna osobina, ali on je već dugo u policiji sličan je Pernaru i sličnima. Dakle, s jedne strane, a s druge strane dolazi ovdje očito i po zadatku, iako je dijelom u pravu, malo prije sam pohvalio i Most i Grmoju, ali definitivno i njihovi ministri, ne zaboravite, Most je bio sa HDZ-om u vladi, imali su ministra pravosuđa i ministra energetike zaštite okoliša. I oni trebaju doći na saslušanje i tu je primjerice Zekanović u pravu. Da, znači, mislim da će i doći. Pa ja mislim da će morat doći. Definitivno će morat doći, inače se pada u vodu. Uh-huh. Ako ne pozovete i one koji su bili vaši. Dakle, ministar pravosuđa i ministar energetike zaštite okoliša su bili iz Mosta, a ingerencija INE, način upravljanja koji je Sanader prodao, jeli, dakle, je nakaradan, o tome se svi slažemo, i naravno način prodaje plina i neistične stvari. Idemo sada na zdravstvo, još jedna top tema u Hrvatskoj. Prije nego što se dotaknemo same zdravstvene reforme, onim što se predstavilo, nešto se kasnije i povuklo, danas je 40 godina od toga da su građani grada Zagreba, odnosno dio građana, se obvezao da će izdvajati, sjećate se oni... Tako je, referendum. Tako, 1,5% od svojih doprinosa za gradnju te tvornice. Danas ta tvornica je stvarno sramota kad se ulazi u Zagreb, ta ruševina koja tako tamo stoji. To je sramota i to je pljuska svima nama. Ja sam tek završio koji smo počeli raditi. Da. Ono, svim onim građanima Zagreba koji su potpisom, referendumu, odlučili dio svog dohotka dati za tu bolnicu. To je bila jedna genijalna ideja. Zagreb je uvijek imao dobre urbaniste. Zato je naša zaobilaznica izvan Zagreba, ona i danas funkcionira. Iako, nažalost, Zagreb se nije širio ili na sreću nije preveliki grad. On već 30 godina ima 780, sad 740 tisuća stanovnika. Dakle, zaobilaznica je izvan grada Zagreba, a ne ide kroz grad kao što je primjerice u Beogradu ili nekim drugim gradovima. A ono što je bilo briljantno je bilo izmještanje sveučilišne bolnice na jugoistok. Zašto? Cijeli niz razloga. Imate prekrasan Novi Zagreb sa prekrasnom arhitekturom, puno zelenila, dakle, arhitektura koja je jako dobra, bez obzira što su tamo i neboderi, ali sama arhitektura je barem meni jako draga. Imate Veliku Goricu koja je peti ili šesti grad po veličini i cijeli taj sustav zajedno sa Siskom nema bolnicu. Dakle, ideja je bila briljantna, ponovit ću. Rebro i KBC Zagreb kao centralna bolnica u srcu grada Zagreba, na istoku Dubrava,
i na jugoistoku, odnosno na jugoistoku, ali pokriva i zapad, sveučilišna bolnica. Šteta što se to nije napravilo, i ja sam rekao par puta, pa ću ponoviti, šteta što smo izgubili vlast 2003. godine, tad sam bio zamjenik ministra. Jel da smo... I tad je tema bila sveučilišna bolnica, zato sam vas i pozvala. Tad je bila tema, ali tad smo napravili raditi Zagreb, sjećate se, KBC Rebro, profesor Paladino je bio tada ravnatelj, ja sam kasnije bio i njegov zamjenik, koji je briljantan menadžer i napravio je zbilja veliku stvar. I bila je ideja u drugoj fazi početi graditi sveučilišnu bolnicu. Danas, nakon 30 godina, to je teško, teško provedivo. Naše bolnice što mislite, što će se na kraju dogoditi s tim? Ma naše bolnice su vam u središtu grada, dakle kad idete redu. Klajićeva, Vinogradska, dakle, šta će se desiti? Tamo stoji... Dakle, ja mislim da će se to naprosto teško upotrebiti. Ja sam naravno liječnik, ali znam da kad radite uporabnu dozvolu za betonske zgrade, bilo u Dalmaciji ili u kontinentu, jamstvovanje 100 godina maksimalno, 80 do 100 godina, već je prošlo 30 godina. I tu je padala kiša, snijeg, pukotine, pitanje stanja te armature. Dakle, vrijednost te zgrade je sigurno duljina trajanja ili životni vijek je sa 100 godina pao na 70. Tako da vjerojatno će se to morati stubokom srušiti i vidjeti što napraviti dalje. Ja sam u to naprosto, nažalost, uvjeren. Šteta. Dakle, srušite ovo što postoje pa jedan, na tom jedan dio toga, ali naravno nakon građevinske ekspertize. A drugi dio koji ću ja sad podržati je definitivno dobro da se napravi tamo klinika za dječje bolesti. Mislim da je to, nadam se da će barem u tome Beroš uspjeti, da će napraviti temelje klinike za dječje bolesti u koje će ući neke zarebačke bolnice, uključivo i Klaićevu kao državnu bolnicu. Ja mu držim fige jer je to bila za dobrobit Hrvatske države. Nadam se da će barem u tome sve to ide tako puženim koracima. Mislim, godinama se zna da je Klaićeva tamo gdje je, da ta bolnica tamo propada. Dakle, ono što smo mi uspjeli napraviti... Korak naprijed, ja sam, dakle, primjerice ponosno što smo kliniku za dječje bolesti stavili kao samostalnu ustanovu, nismo je stavili, dakle, da bude dio neke bolnice. Zato ponavljam, podržavam ideju ministra Beroša da se krene preko Save sa tom dječjom bolnicom, zajedno sa ginekologijom, porodičnom, medicinski pomognutom oplodnjom, svima onome što je naprosto 21. stoljeće. MPO je moj zakon iz 2012. i danas vrijedi. Znate i sami da su tada vi novinari govorili da je to civilizacijski pomak Hrvatske 19. i 21. stoljeća. Dakle, to je naprosto 21. stoljeće i trebamo se tako širiti. Držim fige, ali ide sporo. Da, presporo. Što se tiče zdravstva, nije tu samo pitanje tih ruševina i bolnice. Rekli ste mi sad kad ste dolazili prije nego što su se upalile kamere da je krenula obnova. Je. Krenula je obnova protiv potresa svih zarebačkih bolnica i tu su zarebačke bolnice zbilja imali sjajne ravnatelje. To ću i kasnije reći, već nekoliko godina pripremili smo projekte. Sve zarebačke bolnice idu u projekt obnove. Mi smo upravo imali veliki sastanak i Jordanovac se prazni, sedi u glavnom zgradu na Rebro. Tako je u Merkuru. Merkur se već dijelom renovira. Tri velike zgrade u Vinogradskoj bolnici. Svi u biti osim Dubrave. I to je nešto što je dobro, što je učinkovito. Ministar se tu nije pokazao jer na kraju ravnatelji među sobom moraju dogovarati raspodijelu kadra, zato si ministar da poslužiš gdje ide koja djelatnost, gdje ide koji odjel, ali to je da se sada ostavljeno na teret ravnatelja. Znači ravnatelji između sebe su se dogovorili tako, kako će sad to funkcionirati. Nikad bolji HDZ nima bolje ravnatelje, nikad goreg direktora Hrvatskog zavoda zdravstvenog osiguranja. A i Beroš je tu negdje. Da, i ako uopće je to da ravnatelji bolnica budu bliski ili vezani za neke stranke. Ma, naravno, mislim... pa igra u slučaju, ja mislim da neki čak i nisu članovi stranke, ali dobro, oni ih imenuju. Dobro, idemo dalje. Kao što sam ja imenovao dijelom SDP-ovce. Toga ne treba bježati. Pa dobro, ali zašto? Nije potrebno, slažem se. Zašto? Da vam bude netko lojalan na čelu neke bolnice? Naravno da nije potrebno. Pa, dakle, ja sam neke SDP-ovce koje se nisu pokazali, primjerice pomoćnika mog, pomoćnika u ministru, nakon 6 mjeseci smijenio. Nije se pokazao. Da, ali uopće je ta ideja da to mora biti netko koji je blizak stranci ili u stranci. Ali tu je napredak, definitivno napredak. Dakle, kad sam bio ministar, 30% i kad sam otišao iz ministarstva, 30% ravnatelja bilo ekonomiste, a mislim da više od 50% bilo nestranički ljudi. Pomak. Ne znam sada, bilja ne znam, ali ste u pravu, apsolutno nepotrebno da to budu stranički ljudi. Potpuno ste u pravu. Idemo sad što se tiče reforme. Čekali smo i pričali smo o njoj, ali ko je ovo reforma? Ja ne znam, otkad pratim ovo, imam osjećaj da samo najavljuju se nekakve reforme koje kasnije neke stvari promijene, ali suštinski ne puno to. Ali neke su se najavljivale, nešto se implementiralo, ali ovako nešto još nisam doživio zbilja. Na što točno mislim? Pa zato što tu naprosto nema ništa. Dakle, ministar je govorio da je to evolucija, a ne revolucija, a ovo je čista involucija, a ovo je čista regresija.
ovo je čisti korak nazad. Čak i neke stvari koje su se najavljivale, a možda nisu bile tako sretne, one su se povukle, pa se sad pitamo je li to bila dimna bomba ili šta je to bilo. Ali pazite, igramo se s opasnim stvarima. Dakle, četiri su dijagnoze koje su ministar i nekako ključni čovjek, direktor HZZO-a, stavili kao dijagnozu za hrvatsko zdravstvo i oni su to dobro pogodili. Prvo, previše bolnica. Dobro jutro, Kolumba. Ali već godinama se to upravo tako, zato kažem, dobro jutro, Kolumba. Ministar Milinović i moja malenkost, mi smo jedini spajali bolnice. I Beroš i njegov prethodnik su ih razvali. Stoga kažem, mislim da i Varga imao namjeru spajati neke bolnice. Pa je, htio je nastaviti, samo su došli izbori. Tako je, ali on nije spojio, ali imao namjeru. Ali imao je namjeru, imao, definitivno. Definitivno. Dakle, drugo, kaže, previše troškova za terminalne bolesnike sa lošim kliničkim ishodima. Kaže direktor HZZO-a, koji je već 5 godina direktor. Pa ko je direktor HZZO-a? Lucijan Vukelić. I ne kaže samo to. Ne kaže samo to, ali hoću vam reći ko je tamo, već 5 godina tamo sjedi i onda kaže nešto što u principu ja nisam nikad čuo u javnom prostoru. Hrvati su bahat narod. Hrvati su bahati i oni su krivi za liste čekanja. Da pojednostavim i da možda parafraziram Grunfa. On je biti rekao, ako želite biti zdravi, ne smijete biti bolesni. I to je njihova maksima. Odnosno, on se ponaša prema Vukeliću, se ponaša prema listama čekanja kao da ih nema. I on bahato, pazite, kaže, narod, građani su krivi. A ti isti građani, i danas sam se ja prijavio prije vaše emisije, ostalo mi je u Sakovu, pod Markom Markoviću, da vidim kada ću dobiti magnet. Znate kad? 2024. Za 2 godine. Znam. To su građani. Znači, građani samo traže svoja prava, a on je 5 godina ravnatelj. Nije ni omogućio ta prava, nego ih napada da su bahati. Ne, gospodine Vukeliću, građani su bijesni, građani su frustrirani, građani su depresivni ili ne mogu doći na magnet u zakazanom roku ili ne mogu doći na operaciju zato što vi ste apsolutno nekompetentni da upravljate sustavom listi čekanja. On misli da kao junak našeg doba, ponovit ću. On naprosto kaže nema liste čekanja i ok, ne želim se time baviti. Nažalost, ministar Beroš se nije pokazao sa liječnicima obiteljske medicine, vidjeli ste sami. Dakle, to je nešto što je bilo šokantno. Kad je rekao, prvo, svi će studenti ići u opću medicinu 12 mjeseci, što ja odmah vam kažem, mislim da je bilo dobro ranije. Ali mi smo sad dio Europske unije, europske legislative, to je sad teško provedivo. Morate napraviti konsenzus. Dakle, ponovit ću, dobra ideja. Onda je rekao, znate šta, neće ići svi. Oni koji su puno radili i pisali, a najčešće su dopisivani, ići će u KBC-ove, a oni koji su bili slabiji, ići će u obiteljsku medicinu. Dakle, želi reći, oni koji su bili loši studenti idu u obiteljske medicine, a istovremeno... Obiteljska medicina je nešto što se dobije po kazni, tako ispada. Je. Ali to nije istina. Moja dva najbolja prijatelja sa fakulteta 86. jedan mi je čak bio vjenčani kum, su liječnici obiteljske medicine. Briljantni. Bili su studenti kao i ja. Čak i bolji od mene. I danas su briljantni doktori. Jedan i drugi. Znači, briljantni. Jedan je ostao u Zagrebu, jedan je otišao u Dalmaciju. Dakle, sjajni doktori. Dakle, ja definitivno mislim da obiteljsku medicinu, barem u moje doba i ono što sam ja pratio, idu i treba ići najbolji. A on njima kaže, najgori studenti će ići tamo. Sramota. Dakle, ja moram biti iskren da te dvije izbjeve, bahati građani i najgori studenti u obiteljsku medicinu, to hrvatski javni prostor u zdravstvenom sustavu još nije doživio. Da, i sad onda tu imamo problem, onda je povukao tu odluku ili najavu i baš u dnevniku N1 televizije u subotu je gostovala jedna liječnica koja opet i nije prva i nije prvi put upozorila na veliki broj liječnika i liječnica obiteljske medicine koji sad odlaze u mirovinu i ide smjena generacija. Je. E sad, taj naš zdravstveni sustav koji se tako glorificira, činjenica je da je puno puta dostupan samo na papiru, liste čekanja, pozivi liječnicima primarne zaštite, ne možete doći do liječnika, on jednostavno ne može valjda se javiti na telefon, ima previše ljudi, a kamoli do nečeg drugog. Je li ikome jasno da je dakle pred građanima, mislim, veliki problem je to. Veliki problem. Nema ginekologa, nema pedijatra, nema primarne zaštite. Mm-hmm. Nema stomatologa dovoljno. Nema stomatologa i to su sve, dakle, nije ni čudno onda što se ide prema bolnicama jer nema te prve... Jasno. To je meki trbuh. To se zove meki trbuh. Nema prve rampe, odnosno usmjeravanja. I to mislim ja iz svog života, vi iz svog građana, mislim, svi to znamo. To ste u pravu. Dakle, zbog toga je, to je dobra odluka ministra Beroša, produžio rad obiteljske medicine.
treba i vojničkih liječnika 68 godina, to je dobra odluka. Ali trebaju doći novi svakako, bez obzira na tih par kupljenih godina. Sad ću pohvaliti bivšeg ministra Aladrovića koji je smijenjen, koji je osigurao veliki dio socijalnih fondova da nekih par stotina, čini mi se 600-700 liječnika obiteljske medicine ove godine dobije specijalizaciju i oni su počeli. Dakle, hoću reći, dio će se tu preklopiti, ali potpuno ste u pravu, nedostatak liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti svih specijalnosti, svih djelatnosti je problem broj jedan. I to je nešto osobito i u brdsko-planinskim područjima i otočnim područjima, a da ne govorim sada u našoj porušenoj Slavoniji. Što mislite o hitnoj službi i ovom novom uređenju hitne službe? Pa gledajte, hitna služba je dobro da ostane na nivou zavoda, dobro je da smo napravili objedinjeni hitni bolnički prijem u svim bolnicama, što smo omogućili da se napravi brza jednostavna trijaža u ovim bolnicama koje su, ajmo reći, četvrte kategorije. Rebro je nulta kategorija, pa KBC, pa kliničke bolnice, pa velike regionalne bolnice Zadar, Pula, Varaždin, Slavonski Brod, pa županijske bolnice Dubrovnik, Sisak i slične. I onda imamo tih 4-5 bolnica ili 6 koje su, ajmo reći, posljednja jedinica tipa Pakraca, Nove Gradiške, Ogulina, koji su dobro da imaju objedinjene hitne bolničke prijeme i da mogu odmah distribuirati u svoje regionalne centre. Pakrac u Požegu, Novi Gradiška u Slavonski Brod, Ogulinu Karlovac. Drugim riječima, objedinjena hitni bolnički prijeme je nešto što je dobro, ali tu treba zaustaviti da ne bi pacijenti kad ih odmah zaboli trbuh ili imaju temperaturu, da odmah idu u objedinjeni hitni bolnički prijem na Rebro, Vinogradsku ili Firule, nego treba ići svom obiteljskom liječniku. Ministar, sve što je rekao, on je porekao. Spajanje bolnica, on kaže, neću spajati, vidjeli ste sad najnoviji, neću spajati. Europska komisija je to naredila, ali mi ćemo to biti fakultativno. Dakle, kod njega je sve fakultativno i kod njega neko drugi kriv. Što mislite, je li to nedostatak hrabrosti? Jesu li to neki lobi koji rade pritisak? Je li to nedostatak vizije? O čemu se to radi? Dakle, ja mislim da je kod njega kombinacija. Dakle, objedinjenu javnu nabavu u hrvatskom zdravstvu sam napravio prvi i posljednji ja za cijelu Hrvatsku. Uštedili smo točno 500 milijuna kuna. 2012. na 13. Ja sam dobio 500 milijuna neprijatelja. Što je logično. A zato ste ministar. Naprosto ste ministar. Privatno javno zatvorio sam odljev naših novaca, gospođo Klinak, mojih i vaših, naših građana i slušatelja, u privatne džepove. Bolnica koja se gradila na istoku Dubrave je prestala se graditi. Zašto? Jer više nije bila financirana javnim sredstvima. A Vukelić, osobito on, to radi potpuno, potpuno suprotno. Dakle, ja mislim da je to naprosto nedostatak hrabrosti, nedostatak vizije i naprosto izlika. Znate ko je bio kriv pa već godinama za reformu? Pa bio je Plenković, zar ne? To je Beroš rekao na sastanku kod nas u Saboru. Imam sve na papiru, kod Plenkovića je na sjednici koja se snimala, on nije znao da se snima, a Zdravko Marić je bio tada ministar, ali to je kod njega. Sada je kriva Europska komisija, sad su krivi studenti, sad su krivi liječnici obiteljske medicine i kulminacija, krivi su građani. Sve su to izrekli Beroš i Vukelić, sve. Znači, svaki je kriv osim njih. Dakle, oni traže izliku za izlikom i uistinu mi je žao, osobito Beroša, kojeg ja poznajem dobro i njemu inače mislim privatno vrlo dobro. A ovdje se naprosto nije pokazao. Vidite li vi smjer u kojem može ići Hrvatska da se očuva ta civilizacijska vrijednost koja se zove solidarno zdravstvo, ali istovremeno da ona bude doista dostupna, a trenutačno dostupna na dva načina, ili privatno, pa platite, ili na poziv, pa netko nekom jednostavno pošalje nekog svog. Inače je sve čekanje. Sve čekanje. Ali apsolutno je sve čekanje. Ali pazite, danas nikad više novaca u državi, u zdravstvu. Nikad više. U HZZO. 400.000 građana manje, 3.000 liječnika ušlo više u sustav i većina privatnih klinika i bolnica nikad bolje rade. To je upravo ovo što se sad dešava u Madridu, u Španjolskoj. Vidjeli ste, 200.000 građana, ja ne pozivam da niko izađe vani, da me krivo ne shvatite, je izišlo na ulice Madrida, jer njihova regionalna ministrica je htjela da pacijenti iz jednog solidarnog zdravstva, to ste mi postavili pitanje, pređu u privatno, u dublji džep. Znači, koliko imaš love, koliko imaš u takuinu, što se kaže naravno u Dalmaciji ili u novčaniku, toliko ćeš dobiti zdravstvenih usluga. Ili koliko para, toliko muzike. Da, to je možda još najbolje. Ali nadam se upravo da se većina slaže da ipak solidarne sustave treba čuvati. Solidarni samo da budu sustav dostupni. Je imanentan europskom zdravstvu i on je dobar kod nas. On je solidaran između mladih i starih, između, barem bi trebao biti na piru,
dakle, bogatih i siromašnih, i između zdravih i bolesnih. I drugi je taj Beveridgeov, kada naravno tipa namet za trošarinu alkohol pređe direktno iz proračuna u HZZO. Ali ukratko, dečki se naprosto nisu snašli. Dobro jutro Kolumbo, dobro jutro gospodine Beroš, dobro jutro gospodine, iako je već dan i veče, gospodine Vukelić, ali ovo sve što ste rekli, naprosto sve se zna, a vi idete u evoluciju, u regresiju, a nikakvu evoluciju. Gospodine Ostojić, pratimo i dalje pažljivo što se događa u zdravstvu, a hvala na današnjem gostovanju.